Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović uručila je posmrtno dodijeljeno odlikovanje velered predsjednika Republike Franje Tuđmana s lentom i danicom zagrebačkom nadbiskupu kardinalu Franji Kuhariću. Odlikovanje je preuzeo zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Predsjednica je istaknula kako je ovo izraz najvišeg priznanja Republike Hrvatske za izniman doprinos u promicanju hrvatskih državnih i nacionalnih interesa u zemlji i inozemstvu, posebice za promicanje jedinstva i nacionalnog zajedništva, državotvornosti i duhovnih vrednota hrvatskog naroda. Ovo je, uvjerena sam, poseban dan i za zagrebačku nadbiskupiju, kao i za cijelu crkvu Hrvata, jer se dodjelom ovoga velereda kardinalu Franji Kuhariću ujedno izražava zahvalnost za sve što je crkva kroz povijest učinila za opstojnost, napredak i duhovnu dobrobit hrvatskog naroda u domovini i diljem svijeta. Upravo je predsjednik Tuđman Katoličku crkvu držao ustanovom kojoj pripada stožerno mjesto u duhovnom oblikovanju, pa i održavanju hrvatskog nacionalnog bića, kako se izrazio u svojem predavanju na sveučilištu u Torontu 1987. godine, što je kasnije više puta ponovio u svojim govorima. U prigodnom govoru kardinal Bozanić je istaknuo da kao zagrebački nadbiskup i kao izravni nasljednik kardinala Franje Kuharića u nadbiskupskoj službi s puno poštovanja sudjeluje u ovoj svečanosti, te da je znakovito da je prvi nositelj odlikovanja nazvanog imenom prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana upravo kardinal Franjo Kuharić. U ovome veleredu čitam prepoznavanje i priznanje onoga o čemu u hrvatskom narodu i hrvatskom društvu postoji visoka suglasnost. Da je kardinal svojom višestrukom zauzetošću za dobro, obranom vrijednota i moralnih načela, promicanjem istine i pravednosti kao istinski vjernik i pastir očitovao ljubav prema svome hrvatskom narodu i domovini i da je bio iznimno osjetljiv prema svakome čovjeku, a osobito prema ljudima koji trpe i koji su u potrebi. Sukladno stavovima i duhovnosti koji je gajio kardinal Franjo, siguran sam da ni u ovome priznanju on ne bi volio da u prvome planu bude njegova osoba, nego crkva, otajstvo Božje prisutnosti u svijetu po zajednici vjernika. On je na zemlji živio kao službenik crkve, kao poslužitelj Isusa Krista i njegove radosne vijesti. Na svečanosti su bili i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije nadbiskup zadarski Želimir Puljić, zagrebački pomoćni biskupi Ivan Šaško i Mijo Gorski, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković kao i predsjednik vlade Andrej Plenković.